U nacionalnom svetištu Svetog Josipa u Karlovcu okupilo se više od 100 mladih iz Karlovca, Duge Rese, Jastrebarskog, Krašića i ostalih župa Karlovačko-goričkog arhiđakonata. Bilo je to prvo okupljanje mladih koji će u svibnju volontirati na susretu u Zagrebu. Došli smo kako bismo u ovom zajedništvu molili pred križem Gospodnjim, a ovaj križ obišao već... S povjerenikom za pastora mladih Zagrebačke nadbiskupije velečasnim Ivanom Valentićem razmišljali su i molili oko križa susreta Hrvatske katoličke mladeži. A molitvu je pjesmama animirao zbor mladih Agape iz nacionalnog svetišta Svetog Josipa. Ovo je prvi susret volontera kojeg organizira Povjerenstvo za pastoral mladih Zagrebačke nadbiskupije, kojima želi pripremiti volontere, animatore, da bi bili dobri domaćini u cijeloj Zagrebačkoj nadbiskupiji za susret Hrvatske katoličke mladeži. Nekako mi je drago da je to počelo u svetištu, koje na osobit način časti zaštitnika cijele naše domovine. Nakon molitve, volonteri su dobili upute i zadaće koji ih očekuju do svibnja, ali i poticaje na animiranje susreta u svojim župama, kao i pripremu prigodnog programa za mlade koje će primiti. Dobro raspoloženi mladi su s animatorima Zagrebačke nadbiskupije čak i zaplesali. Pitali smo mlade kakvi su njihovi dojmovi i što očekuju od susreta. Meni je ovdje super jer je došlo baš puno mladih i može se upoznati nove prijatelje, može se steći nova prijateljstva i baš mi je super jer evo već sam upoznao neke ljude i baš su mi dragi i želim da ostanemo i kasnije prijatelji, dobri da se viđamo, da idemo van i tako. Mislim da ono od čega želim početi je ono što je biskup Šaško ovdje rekao prije 1-2 tjedna. To je ono da mladi ne bježe od križa, da ne želimo nekakve druge alternative, da baš želimo Gospodina i mislim da je to ono što trebamo svojim vršnjacima koji još nisu upoznali Gospodina prenijeti i da je to jedna jako važna poruka i možda najvažnija susreta Hrvatske katoličke mladeži, a to je da nas taj križ privlači i da želimo hoditi prema njemu, a preko njega naravno i prema Gospodinu. Ovaj susret mislim da definitivno ostavlja dobar dojam i ostavlja nekako lijepe želje i nade da će ovaj susret stvarno biti onakvim kakvim se i predstavlja i da ćemo sa svoje u stvari očekivanja neka ispuniti i nadam se da će stvarno biti pun zabave, pobožnosti, ali i veselja i da ćemo ga stvarno lijepo uspjeti proslaviti ove godine. Pa super je, evo tu se sad zabavljamo, upoznavamo se kroz razne igre i događanja, evo isto tako mi se čini da će biti sve super proći. Jedva čekam. Lijepo je ovdje, svi smo tu, evo sad radimo u grupama, različita pitanja, zajedno smo, zabavljamo se, fore. Ovo mi je iskreno prvi susret mladih ikada u životu, nisam bila na nijednom susretu, malo žalosno, ali da, evo i onda sam uzbuđena baš zbog toga i jedva čekam vidjeti što će se sve događati. Ovdje je odlično, imamo radionice, prvo smo imali svetu misu. Nakon toga smo se svi okupili u dvorani, tamo smo imali ples zajednički, pa smo nas podijelili u grupe i onda se u grupama upoznajemo. Ja sam stvarno jako uzbuđen, jedva čekam, ovo mi je prvi susret, nisam bio u Vukovaru, ali evo stvarno kažem, jedva čekam upoznat mlade, vidjeti i družiti se s njima, sve te kateheze, sav taj sadržaj, sve iz cijele Hrvatske povezano na jedno mjesto. Evo stvarno ovo u Karlovcu što imamo, ja sam oduševljena, to iz cijele Hrvatske, to će stvarno biti jedno predivno bogatstvo.